Gdje je sada ta dobra vijest koju je Andrej Plenković najavljivao? Gdje je taj njegov veliki europski utjecaj? Pravni sustav postoji zato da bi se izbjegla situacija divljeg zapada. Tko je odgovoran mora biti kažnjen, ali tko nije, njegova neodgovornost mora i odavno je trebala biti utvrđena i treba biti pušten svojim domovima. Mi smo trenutno u situaciji u kojoj se naši građani doista drže kao zatočenici i nalaze se u pravno neizvjesnoj situaciji gdje ne mogu dočekati epilog istrage o njihovim postupcima prema grčkim navijačima. To je u jednoj uređenoj državi i u jednom sustavu kojeg smo svi dio Europske unije nedopustivo i skandalozno. A od velikog utjecaja Andreja Plenkovića pa i od njegovih najava dobrih vijesti očito i dalje ništa. Štoviše, čini se da je taj utjecaj toliko velik da je prouzrokovao više štete nego koristi.